Hrvatska liga ove sezone bila je dosta izjednačena, a nastup u najelitnijem rangu izborile su prve dvije momčadi na ljestvici Kaštela i Vinkovačka Spačva. Vinkovčani su primjerice osvojili tek 6 bodova više od Osijeka. Osječani su prvenstvo okončali na 5. mjestu s 14 ostvarenih pobjeda, 11 poraza i samo jednim remijem. Mi treneri nikad nismo niti smijemo biti do kraja zadovoljni, ali sa plasmanom na tablici i sa dosta tih stvari u ovoj sezoni sam ja, kad se sad podvuče crta i kad se izanaliziraju stvari, sam zadovoljan iz vrlo jednostavnog razloga, zato što smo dosta imali ovoga turbulencija nekakvih u toku sezone vezanih za igrački kadar, napuštali su nas neki igrači, neki su se vraćali i tako dalje. Primarni cilj nije bio brzi povratak u elitni rang, ali potajno se tome nadalo kada bi se momčad zadržala na okupu i dovelo neko pojačanje. No to se nije dogodilo, što više dosta igrača jedno vrijeme nije igralo, a oni su bili nositelji igre i teško je bilo tada očekivati kontinuitet dobrih rezultata. Ipak puno se više očekuje u sljedećem prvenstvu. Za sljedeću sezonu će biti vrlo bitno to da li ćemo zadržati postojeći igrački kadar, da li ćemo ga osnažiti. Ovaj igrački kadar je u principu s kojim smo mi završili ovu sezonu, sada na kraju sasvim solidan, ali mu je izuzetno potreban kontinuitet. Dakle, potrebno je jedno vrijeme gdje bi oni kontinuiranim zajedničkim radom sigurno napravili jedan iskorak koji bi mogao biti i osvajanje jedno od ta dva mjesta koje vode u Premier Ligu. Momčad Osijeka jedna je od najmlađih u ligi s prosjekom od 18,5 godina starosti. Zalog je to za budućnost i ako se sastav zadrži uz neophodnu financijsku injekciju pokojeg sponzora, osječki muški rukomet ne bi trebao brinuti za budućnost i povratak u elitni razred. Potvrda toga je dugogodišnji dobar rad omladinske škole. Kadetska momčad Osijeka trenera Hrvoja Privšeka osvojila je 3. mjesto na prvenstvu Hrvatske, a izbornik Slavko Goluža u reprezentaciju je pozvao 4 brončana osječka mladića. Takav klub jednostavno mora igrati važnu ulogu u premijer, a ne prvoj hrvatskoj ligi.